Danas je potrebno hitno reagirati, zato što HDZ pokušava još jedan svoj perfidni plan uništenja općeg dobra provesti u djelo. A kako to čini? Kao inače, tako što saborske rasprave miče od očiju javnosti. Sutra ćemo razgovarati o jednom od ključnih zakona, izmjenama zakona o prostornom uređenju. Zakona koje čuvaju naše opće i javno dobro, nakon glasovanja, u popodne, u nadi da nitko tu raspravu neće pratiti. A što će se događati na toj raspravi? Nakon što smo razgovarali o zakonu o pomorskom dobru i nakon što se velik dio naših građana i udruga ustao na vrijeme i poslao jasnu poruku da ne da tek tako naše plaže, vlast se dosjetila da zakulisnim igrama i drugim putem ugradi ono što je sporno u tom zakonu kroz izmjene zakona o prostornom uređenju. Dakle, ono što se pokušavalo kao uništenje općeg dobra provesti u plan kroz zakon o pomorskom dobru, sada se sa strane pokušava provesti kroz izmjene zakona o prostornom uređenju. I zato svi na vrijeme moramo ustati da bismo spriječili ovakvu rabotu. Dakle, što je zapravo cilj izmjena zakona o prostornom uređenju? Kroz te izmjene, da bi se osigurala inozemna, prvenstveno inozemna, gradnja solarnih i vjetroelektrana, Hrvatska će se de facto pretvoriti u skladište energije za bogatu Europu. Dakle, mi ćemo bez ikakvih prostornih planova, bez poštivanja struke, jer se ovim zakonskim izmjenama ta moć daje kroz takozvane državne planove i pojedinačne izmjene u ruke vlade, u ruke Andreja Plenkovića, koji će moći direktno svojim diskrecijskim odlukama de facto odlučivati o našem općem dobru i o našem pomorskom dobru i o našim krškim pašnjacima. Moći će sklapati, možemo svi pretpostaviti, kakve dogovore i s kakvim osobama i tko će od njih profitirati. Lokalna zajednica sigurno neće. Dakle, da bi se osigurao priljev inozemnog kapitala, u Hrvatskoj će se zanemariti sve studije utjecaja okoliša, zanemarit će se prostorno planiranje koje ide kroz interdisciplinarni pristup koje je jedno od najvažnijih blaga koje uopće imamo i sve će se dati u ruke vlade i mimo očiju Sabora. Mi nećemo prostorno planirati u skladu sa strukom, nego ćemo prostorno planirati na način da nečiji privatni interesi budu zadovoljeni, a u ovom slučaju kada govorimo o vjetroelektranama i solarnim elektranama, Hrvatska će se vjerojatno u praksi bez brige za vlastiti okoliš i za svoje najveće dobro pretvoriti u skladište energije za bogatu Europu. Za tu bogatu Europu koja ne pada na pamet da isto čini sa svojim morima i sa svojim prostorom. Ne, zato postoje zemlje drugog reda, poput Hrvatske, koje imaju antidržavne i nesuverenističke vođe koji će pružiti ruku za bilo što da bi osigurali vlastitu karijeru. Hrvatska uopće pomorsko dobro kroz ovaj zakon gleda isključivo kroz njegovu gospodarsku namjenu. Umjesto da uvaži da je očuvanje okoliša naša komparativna prednost i ono što je najbitnije da prenesemo djeci u baštinu. Pogotovo kada govorimo o pomorskom dobru kao općem dobru, koje je možda i najvrijednije dobro koje Republika Hrvatska ima. Mutnom procedurom, mimo očiju javnosti, kroz hitne izmjene zakona, dakle prvo i drugo čitanje odjedno, da ne bi slučajno bilo daljnje javne rasprave, nakon što je ovaj zakon u prvom čitanju imao više od 500 primjedbi, to prvenstveno struke, sada se pokušava nakon glasovanja neopravdanom, ubrzanom procedurom samo HDZ-ovim ručicama izglasati i da stupi na djelo. Ali ovo nije tek bilo koji zakon. Ovo je jedan od presudnih zakona za hrvatsku budućnost. Jer ako se mi ne možemo ujediniti oko toga što je naše opće dobro, što je javni interes i na koji način ćemo štititi prostor i dozvoliti isključivo da struka interdisciplinarno odlučuje o njemu, mi smo otvoreni za devastaciju
i HDZ-ovu eksploataciju dok ne ostane ništa. Kada se pružila ruka da Hrvatska dobije novce za plan oporavka i otpornosti, sve je izglednije da je ta ruka zapravo značila dajem vam naše pomorsko dobro u zamjenu za vlastite sinekure i neke male novce kojima ćemo zamazati oči hrvatskoj javnosti. Ovo ne smijemo dozvoliti. Izmjene zakona o prostornom uređenju suprotno pravilima struke koje daju diskrecijsku vlast vladi da odluče o prostoru što nije njezina nadležnost, ne smiju stupiti na snagu i trebamo očuvati pomorsko dobro, naš prostor kao javni interes i kao opće dobro. Vrijeme je doista da svi zajedno ustanemo i da kažemo ovo više ovako ne može. Nadam se da nam je jasno da ovo određuje našu budućnost, kao što smo govorili o plažama unutar pomorskog dobra. Ista stvar nam se kroz eksploataciju našeg prostora sada pokušava proturiti kroz drugi zakon, koji nema pomorsko dobro u svome naslovu, pa se nadaju da javnost neće shvatiti o čemu se radi. Ali namjera je ista. Mutni poslovi, veliki investitori, lokalna zajednica koja od toga nema nikakve koristi i devastacija općeg dobra, javnog dobra i pomorskog dobra. Hoće li naši krški pašnjaci sutra služiti za stoku ili će služiti da bi netko tamo posadio vjetroelektrane pa da imamo još jednu aferu u nizu koju sada svjedočimo? Ne moramo se pitati koji je cilj ovih izmjena zakona kada idu nakon glasovanja popodne u hitnom postupku. Sve nam je jasno.